Pozdrav iz Splita. Evo još jednog dokaza koliko je velika ovogodišnja prvoligaška nogometna sezona u Hrvatskoj. 40.000 ljudi, a možda i malo više, napunilo je tribine Poljudskog stadiona, a danas ovdje u Splitu ne gostuje Croatia, protivnik koji je do sada u našem prvenstvu najbolje punio tribine, nego će se ovdje odmjeriti Hajduk i Rijeka. 9. pretposljednje kolo Hrvatske nogometne lige, lige za prvaka, drugi Hajduk, prva Rijeka, sjajna atmosfera na tribinama. Evo na travnjaku Poljudskog stadiona igrača Hajduka u bijelom i igrača Rijeke u plavom. Tu je i sudačka trojka, ali samo još jedan trenutak. Rekao mi je u međuvremenu kolega Edo Peci, novinar Hrvatskog radija koji praktično prati svaku Hajdukovu utakmicu unazad barem 15 godina, da ovako zbilja nikada nije bilo, osim možda tamo 82. rekao sam utakmice Hajduk Dinamo ili kada je Hajduk u kupu prvaka igrao sa njemačkim Hamburgerom. Doista nadam se da će ovi ljudi koji su došli ovdje imati što vidjeti, uživati u igri. Evo i taktičke postave Hajduka, vidjet ćete sigurno i postavu Rijeke, onako kako ju je zamislio Nenad Gračan, velike igračke partije ovoga mladog trenera u Rijeci i u Hajduku. Bio je kapetan oba kluba, utisnuo je trag kao igrač, a sada ga utiskuje i kao trener, zbilja procvat Rijeke pod njegovim vodstvom. S obzirom da je u zadnje vrijeme se puno govori o sucima, važno je i ko će suditi ovu utakmicu. Glavni djelitelj pravde bit će Goran Marić, 40-godišnjak iz Zagreba, inače direktor Hrvatske tiske. Ide napad Hajduka, Nenad Pralija. Duga lopta prema Ercegu, trka Ercega i Ivančića. Erceg slomio je Ivančića, Pralija i Tafra. Evo prve prilike na Poljudu, minuta i 19 sekundi je prošla od početka susreta. Prvi udarac na vrata, tukao je Nenad Pralija, obranio Johnny Tafra. Slična situacija kao malo prije, samo sada sa druge strane. Na koga ide lopta, tamo na drugu vratnicu i ništa, fenomenalna obrana Johnnyja Tafre. Fenomenalna obrana Johnnyja Tafre, pucao je Vuković, tu su bili Vuković i Miladin, ali krasno je to izvadio riječki vratar. Pogledajmo još jednom, prebačeno na drugu vratnicu i onda Miladin je pucao s 3 metra, ali kakva intervencija Tafre. Šerić i još jednom Tafra. Novi korner, kakav pritisak Hajduka na početku, igra se 6. minuta susreta, već 2-3 velike obrane riječke jedinice. Agić prošao je Praliju. I sada vrlo dobar udarac, bio je to Igor Musa. Išla je lopta po sredini gola, ali neugodno ispod grede, izbacio je Pletikosa u prvi korner za Rijeku. I promašili su loptu igrači Hajduka, 1-0 vodi Rijeka, 1-0 vode Riječani. Je li to Čačić? Čačić koji je postigao pobjednički pogodak u prošlom kolu u Slavonskom Brodu u 13. minuti. Dovodi Rijeku u vodstvo. Božidar Čačić, evo sada radosti za onih otprilike 1000 navijača Rijeke, 1-0 vode gosti. Iz prekida je bila ubačena lopta iz kornera, tamo je otišao i Pletikosa i još nekoliko igrača, vidjet ćete to, sve ih je lopta preletjela na drugoj vratnici. I ne samo čelnici klubova, tu je Dino Rađa, Zoran Vulić, Buljana, vratimo se utakmici, pao je tamo Pralija i to je 11-terac. 11-terac za Hajduk je dosudio Goran Marić, vidjet ćemo to sigurno ponovo jer bune se tamo Riječani. Pogledajmo još jednom, prošao je tu Pralija, 2 igrača i bilo je kontakta između Milinovićeve noge i Pralijine. Ušao mu je Milinović u
putanju kretanja i to je 11-terac za Hajduk. To je 11-terac za Hajduk, sigurno da će izazvati dosta polemika kao što svaki dosuđeni ili nedosuđeni 11-terac. Veliko iščekivanje na poljudu, zalet Ercega i brani Tafra. Brani Tafra, ostaje 1:0 za momčad Rijeke. Tafra se promeće u junaka utakmice. Još jedna prilika za radost ovdje na ovom dijelu zapadne tribine, jugozapadne tribine gdje su pripadnici Armade. Lagan udarac, pogodio je stranu Tafra i nije bilo problema. Leko i Brajković. Leko namještao se na udarac, na kraju nije pucao i gol. 1:1. Evo veselja na tribinama, evo eksplozije na poljudu. Propustio je Hajduk i bolje prilike, onda izjednačio Darko Miladin. 1:1. Čini mi se da je ta lopta pogodila, okrznula nekoga, promijenila smjer jer potpuno na krivoj nozi ostao je Tafra, otišao je u desnu stranu, lopta pala u sredinu. Da vidimo hoće li to ova snimka pokazati. Ne mogu reći koga je pogodila lopta, ali čini mi se da je promijenila smjer i to je bilo kobno za Rijeku i za Johnnya Tafru. 1:1. Pralija. Evo lopte za Bulata. Bulat i još jedna obrana Johnnya Tafre. Kako brani Johnny Tafra. On za sada ima dvostruku premiju. Johnny Tafra obranio je 11-terac i još 2-3 teška udarca. Ovo je bilo refleksno iz blizine. Pogodio ga je doduše Tomislav Erceg. Išlo je to blizu njega, ali sjajan refleks Johnnya Tafre. Pogledajte još jednom. Opet dobra prilika za centaršut Riječana. Ide lopta na Hasančića. Gol. 2:1 Hasančić. 45. minuta susreta. Opet zaboravljen, ostavljen igrač Rijeke kod ovog ubacivanja i novi šok na poljudu. Admir Hasančić 1:2. Silno raspoložen Hasančić u dvobojima s Hajdukom. Ovo mu je, mislim, 4. pogodak protiv Hajduka u svim susretima ove sezone. Sada opet zabrinutost na licu Katalinića, što se kaže u najnezgodniji trenutak za Hajduk, najzgodniji za Rijeku. Postigla je gol gostujuća momčad, tamo je, čini mi se, Vuković bio najbliži strijelcu Hasančiću. Ostao je sam od Hajdukovih nogometaša nema. Čini mi se da pokazuje sudac, četvrti sudac Kulušić, da nema Šerića. I nema Vika Lalića. Dakle, Šerić umjesto Šerića Računica, umjesto Lalića Baturina. Sada po ovom rasporedu Hajdukovih nogometaša Josip Bulat trebao bi preuzeti ulogu zadnjeg čovjeka Hajdukove obrane. Računica. I još jedna grandiozna obrana Johnnya Tafre. Kakva obrana Johnnya Tafre. Kao da namjerava taj riječki vratar zasjeniti Stipu Pletikosu i sve ono što je napravio u Maksimiru. Pogledajte. Hasančić. Brajković. Traži u sredini loptu Stipanović. Odlična lopta za Brajkovića. Brajković i Stipanović. Gol. 3:1 vodi Rijeka. Kakvo slavlje sada Riječana. Poletjeli su svi tamo prema Stipanoviću na drugu stranu. Je li ovo kraj priče? 3:1, 22. minuta nastavka. Dakle, 67. minuta profesionalno, precizno, filigranski izvedena kontra Riječana. Pogledajte tu, Musa pa Brajković i onda nije pucao, nego je plasirao loptu na drugu stranu. Toni Super Pletikosa nije uspio stići. 3:1 i zadnja utakmica u Splitu u ovom prvenstvu. Hajduk još igra u Slavonskom Brodu u zadnjem kolu.
zaustavlja se igra jer je netko ubacio jednu od ovih bengalki u travnjak. Nadam se da sada neće doći ni do kakvih incidenata ili da se neće još previše odgađati kraj ove utakmice, jer to baš ne može puno koristiti Hajduku. Evo sada tu gori mreža jer jedna ova raketa se, odnosno baklja se zaplela u mrežu iza Tafre. Neće sada biti dobro ako se ta mreža bude morala mijenjati, to će onda biti mučenje za igrače, jer čini mi se da, ne bih htio griješiti, ali čini mi se da Hajdukovci jedva čekaju da ovaj susret završi. Riječani također. Evo sada je to brzo potezno riješio Goran Marić, koji je tu svezao ove krajeve zapaljene mreže i svi uvjeti su tu da se susret nastavi. Još 2 minute, 3 minute još igre na Poljudu. Vjerojatno se može reći 3 minute do pobjede Rijeke. Nenad Gračan doživio je ovacije na ovom stadionu dok je igrao za Hajduk, a sada će ovdje za otprilike 2,5 minute upisati vjerojatno jednu od svojih najdražih ili sasvim sigurno najdražu pobjedu trenerske karijere. Da vidimo, i ovo prolazi mimo Tafrinih vrata. Sad se riječki vratar ljuti na svoju, u ovoj akciji, malo indolentnu obranu. To je klupa Rijeke sa rezervnim igračima. Tu su i dva ona riječka Japanca, ali svi ostali koji su dali svoj obol ove sezone. Da vidimo ovu situaciju. Nova obrana Tafre. Računica. Nisu klonuli nogometaši Hajduka. Trude se. Hoće zabiti drugi gol, pa onda možda doći na korak do izjednačenja, ali ne da se Rijeka. Ne da se Rijeka. Da vidimo sada Računica. I opet je tamo Milinović izbacio. Evo prilike za kontru modrih. Musa. Puštena prednost ispravno i onda Pralija izbacuje, ali to je dobra lopta za Stipanovića. Stipanović preko gola. Još 30 sekundi. Lopta na Računicu, preskače i njega i sve njegove čuvare. Još jedna prilika za ispucavanje odnosno Božidara Čačića. Sprema se dolje fešta, svi igrači Rijeke zagrljeni kod klupe, čekaju taj posljednji svižduk Gorana Marića. Ono što će malo pomutiti riječko slavlje je sada informacija koju je objavio spiker tu na stadionu. Croatia vodi u Osijeku 1:0, što znači da evo kraja. Poslije će Riječani misliti o tom vodstvu nogometaša Croacije u Osijeku, a sada će nastupiti njihovo slavlje. Popadali su po travi nogometaši Hajduka jer oni više nisu u utrci, a evo sada i najljepše slike koja se može zamisliti. Puni stadion na Poljudu skandira Rijeka, Rijeka. I evo odpozdravljaju nogometaši u modrom i Torcidija. Sad će potrčati do onih svojih najvatrenijih navijača koji su došli ovdje, koji su ih pratili i koliko su mogli nosili do ove vrijedne i važne pobjede. Hajdukovi igrači žale, ali u ovoj utakmici Rijeka je bila bolja, Rijeka je bila konkretnija, Rijeka je iskoristila sve ili gotovo sve svoje prilike. Hajduk nije sijasit onih dobrih dok je bio rezultat tjesan ili neodlučen. Hajduk je promašio i 11-terac, ili bolje reći obranio ga je Ercegu Tafra, i Hajduk će u posljednjem kolu možda
se moći boriti za Ligu prvaka, iako i to teško jer bi Croatia morala izgubiti. Uglavnom, nakon ovog kola vodi se borba za naslov prvaka između dva kluba, između nogometaša Rijeke i nogometaša Croacije. Ako je u Osijeku ostao konačan rezultat pobjeda Croacije, to znači da Rijeka ima 43 boda, Croatia 42 i da Rijeka, bez obzira onda na rezultat modrih iz Zagreba u posljednjem kolu, mora pobijediti Osijek na Kantridi i Osijek će slaviti, odnosno Rijeka će slaviti naslov prvaka. A Rijeka sada slavi ovu pobjedu. Zbilja su ovi momci to zaslužili jer napravili su sve kako je trebalo.